Moje ime je Boris Prpić, ja sam glavni koordinator Hoda za život u Sisku i evo s veseljem mogu reći da već 4 godine, 4. godina kako hodamo u gradu Sisku, gradu hrvatskih pobjeda i gradu prijatelju djeteta. Ono što je jako važno za naglasiti je činjenica da nam je uvijek, ali uvijek, najvažnija stvar od svega zaštititi svaki ljudski život. Medicina, medicinska znanost potvrđuje da je čovjek od dana začeća. Ne od 15. tjedna, od 16. mjeseca ili po rođenju, nego od začeća. Tu činjenicu želimo posvijestiti ponajprije majci i ocu, ali i zajednici u kojoj to dijete živi i zajednici koja ga mora ultimativno podržati. Svako dijete je važno, niti jedno dijete nije otpad ili ljudsko smeće. Dakle, ono što se dešava danas u svijetu nije dobro. Zato smo tu da upućujemo na takve stvari, da podižemo svoj glas u javnosti i da ovim hodom, ako se pitate zašto hodamo, pa upravo zato da bi skrenuli pozornost na dijete, da bi kroz ovaj vapaj koji ste čuli, ne zaustavljaj otkucaje moga srca. Molim te, ne zaustavljaj otkucaje moga srca. Svaki čovjek vrijedi, svaki čovjek zaslužuje živjeti. Evo, ja vam se zahvaljujem i medijima što ste došli i popratili ovu našu priču i ovu našu inicijativu. Ako imate bilo kakvo pitanje, mi smo vam voljni odgovoriti.